Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo pričati o tome koje su to dionice završile kod Buffetta u prošlom kvartalu, što je to točno kupio. Reći ću svoje mišljenje o njima, a ostanite do samog kraja jer što se budemo približavali kraju, to ćemo se približavati više onim dionicama koje se meni sviđaju. Prije nego što krenemo, pretplatite se na kanal ako već niste, lajkajte video, pridružite nam se u chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, o prilikama na tržištu, analizama individualnih dionica, ekonomiji, burzi i sličnom. Pa ako vas zanima, imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Prva dionica je Liberty Latin America, to je Telekom koji djeluje, kako i sam naziv kaže, na području Latinske Amerike. Povećao je poziciju za 4% u odnosu na prethodni kvartal. Ta pozicija je doduše vrlo mala, vrijedi samo 11,6 miliona dolara. Iskreno moram reći da ne znam što točno oni vide u toj dionici. Vidite i sami da je poprilično mala kompanija koja ima prihode od 3,6 miliona milijardi u 2017, 3,7 u 2018, 3,8 u 2019, dakle poprilično sporo raste, a ono što je puno više zabrinjavajuće je da svake godine ostvaruju gubitak. Slijedi General Motors, isto jedna kompanija koju moram priznati da ne volim, ne sviđa mi se jer smatram da su takve kompanije zapravo relikti prošlosti i vjerujem da će ih druge kompanije koje su modernije, koje se brže razvijaju, koje primjenjuju elektrifikaciju u svojim vozilima napredovati puno brže od njih i vjerujem da će u jednom trenutku, ako se i oni ne odluče drastično promijeniti, jednostavno propasti. Buffett, odnosno Berkshire Hathaway, povećao je poziciju za 7% u odnosu na prošli kvartal i vrijedi 2,37 milijardi dolara. Evo zašto mi se, na primjer, General Motors ne sviđa. Vidite, prihode u 2016. još su iznosili 166 milijardi. Godinu dana kasnije 145 milijardi. Godinu dana kasnije 147, dakle vidjeli smo blagi oporavak da bi eto u prošloj godini vidjeli opet pad na 137. Dakle, od 2016. do 2019. prihodi su im pali sa 166 milijardi na 137 milijardi. I to je ono što mi se ne sviđa. Slijedi Bank of America, radi se o banci koja je jedna od najvećih u SAD-u. Uz JP Morgan mogu reći da mi se Bank of America isto tako sviđa, dakle to su jedine dvije banke koje bi zapravo uzeo u razmatranje kod kupnje banaka. Zašto ih je kupio? Pa normalno radi se o tome da su banke naravno bile pogođene ovom krizom. Vidite i sami da je cijena dionice dosta pala, još u trećem mjesecu bila je na svega 18 dolara, prije toga na 36, dakle duplo više. Sada smo negdje na 29 dolara i vjerojatno je ovo, možemo ju tako nazvati, recovery dionica, za koju se nada da će s vremenom rasti i da će se oporaviti na predkrizno razdoblje od 35 dolara pa naviše. Slijedi Kroger, to je kompanija koja ima lanac supermarketa u vremenu u kojem živimo, dakle modernizacije interneta, tehnologija u vrijeme Amazona. Buffett se ipak odlučio kupiti Kroger koji se bavi fizičkom prodajom. Ne znam, osobno ne bih kupio tu dionicu, posjedujem dionice Amazona, vjerujem da su oni budućnosti, da ću ostvariti puno bolju zaradu nego u situaciji kada bih kupio dionice Krogera. Slijedi nam vrlo popularni Pfizer, dakle radi se o proizvođaču lijekova koji je uključen i u proizvodnju cjepiva za ovaj virus koji nas je zahvatio još prošle godine. Moram priznati da me začudilo što je u ovom trenutku kupio Pfizer, a ne ranije, makar opet ta pozicija vrijedi samo 136 miliona dolara, što je za Berkshire Hathaway zanemarivo, 0,06% njihovog ukupnog portfelja. Slijedi T-Mobile koji je u SAD-u treći po redu telekomunikacijski operater, kupili su 276 miliona dolara vrijedne dionice. Vjeruju u to da će T-Mobile uspjeti ostvariti rast i da će uzeti jedan dio tržišta AT&T-u i Verizonu. Prihodi su u stabilnom rastu, 2016. iznosili su 37 milijardi, godinu dana kasnije 40, pa 43, pa 45. Dakle, vidimo stabilan rast, to je ono što zapravo Buffett i želi, a iskreno ne znam onda zašto je kupovao neke dionice kod kojih vidimo pad prihoda
ili stagnaciju. IPO u kojem je Buffett sudjelovao nakon dugo vremena je Snowflake, kupio je njihove dionice za 1,54 milijarde dolara. Vidimo od dana kada je bio IPO, kada je cijena završila na nekih 250 dolara, došli smo do 387, dakle blizu 400 dolara, što znači da je već sada u poprilično solidnom plusu nakon te kupnje. Onda dolazimo do Bristol Myers Squibb, koji je po mom mišljenju dosta podcijenjena dionica, ima potencijala za rast i vidim zašto ju je Buffett odlučio kupiti. Uzeli su 1,8 milijardi dolara te dionice. Kada pogledate graf, vidite da su imali problema, to naravno ocrtava i cijena dionice. Od 2017. kada je postignut vrhunac od 77 dolara, danas smo na 62 dolara, dakle 3 godine ničega, odnosno ne ničega, nego pada vrijednosti za one koji su tada kupili dionice. Međutim, Bristol Myers Squibb se konsolidirao i vjerujem da bi se cijena mogla vrlo brzo oporaviti. Merck također jedna kompanija iz farmaceutske industrije, imaju najpoznatiji lijek za rak koji se zove Keytruda. Kupili su 1,86 milijardi dolara dionica i isto tako radi se o kompaniji koja je poprilično dobra. 2016. imali su 39,8 milijardi prihoda, godinu dana kasnije 40,1, godinu dana kasnije 42,3 i prošlu godinu su završili sa 47 milijardi otprilike prihoda. I zadnji na listi je AbbVie, kompanija koja se meni jako sviđa. Buffett ju je kupio, pretpostavljam, kao value dionicu koja trguje ispod svoje realne vrijednosti. Zašto se to uopće dogodilo? Zato što imaju jedan lijek koji se zove Humira, o kojem poprilično ovise njihovi prihodi. I zbog toga postoji opasnost da će za nekoliko godina, kada im istekne patent u SAD-u, doći do toga da će im se smanjiti prihodi. Međutim, AbbVie konstantno radi na tome da unaprijedi lijekove, da stvori nove lijekove koji su bolji od Humire i da s vremenom zamijeni Humiru. Također, kada se pojave lijekovi drugih kompanija koji djeluju kao Humira, vrlo je teško da se ljudi prebace na druge lijekove, budući da opet postoji to povjerenje u Humiru, budući da su s time naravno ljudi prije bili liječeni, znaju točno što je. I isto tako te, ajmo ih nazvati, kopije lijekova, najčešće nisu jednake kvalitete kao što je original i zbog toga vjerujem da neće doći do tako drastičnog pada prihoda kakvog se neke ljudi na Wall Streetu pribojavaju. AbbVie je dionica koja se donedavno mogla kupiti za vrlo malo novaca, po mom osobnom mišljenju sada je dosta narasla, međutim čak i po ovoj cijeni ima dividendu od gotovo 5%, što je nevjerojatno, ali to je nešto što možete dobiti kod takvih kompanija, pogotovo oni koji se bave farmaceutskim proizvodima, budući da im je zarada poprilično velika i onda mogu dosta tog novca odvojiti za isplate dividendi svojim dioničarima. Vidjeli smo isto tako proteklih godina kvalitetan rast prihoda, 25,6 milijardi u 2016. zatim 28,2 milijarde u 2017. pa 32 milijarde i 700 miliona u 2018. i prošle godine smo imali nešto slabiji rast, završili smo sa prihodima od 33,3 milijarde, međutim očekujem nastavak snažnog rasta u godinama koje slijede. Isto tako očekujem da će se i dobit povećavati iz godine u godinu, što će omogućiti da dividenda nastavi rasti. Do sada je rasla poprilično brzo, dvoznamenkastim stopama svake godine i zaista ne vjerujem da će ih išta zaustaviti. Prošli smo sada dosta dionica, ako vam se neka od njih posebno sviđa i ako želite da napravim analizu neke od njih, slobodno mi dolje napišite u komentarima, pogledat ću, pa ako bude dovoljno zainteresiranih, napravit ćemo i jedan video. I još evo samo za kraj da vas zamolim, ako već niste, lajkajte video, pretplatite se na kanal i vidimo se u idućem videu.